today's actions, we've now sanctioned Russian banks. Uveli smo sankcije ruskim bankama koje drže gotovo 1000 milijardi dolara imovine. Odsjekli smo najveću rusku banku, onu koja drži više od trećine ruskih bankarskih sredstava. Odsjekli smo ih od američkog financijskog sistema. Danas također blokiramo još 4 velike banke. To znači da će svaka imovina koju imaju u Americi biti zamrznuta. To uključuje VTB, drugu po veličini banku u Rusiji, koja ima 250 milijardi dolara imovine. Kao što smo i obećali, dodajemo imena s popisa ruskih elita i članova njihovih porodica, kojima također uvodimo sankcije. A sad ćemo uživo do Washingtona i do našeg Ivice Puljića. Ivice, šta Amerika očekuje od ovih sankcija? Šta će sve biti pogođeno njima? Kakav učinak se dakle očekuje? Pa slušaj, to što se očekuje, to što se sada očekuje je nešto što očekujemo zaista dugo vremena. Ne mislim da su ove sankcije pravi odgovor, jer nema tu ukidanja pristupa Rusiji SWIFT-u, nema tu sankcija osobnih za predsjednika Rusije Vladimira Putina. Sankcije naravno ne mogu dati odmah rezultat, one će biti tek za nekoliko mjeseci možda uspješne, možda neće. Zavisi koliko je Rusija spremna, koliko je Putin spreman za ovu vrstu ili bilo koju drugu vrstu sankcija. To će otežati život, nema tu govora i ruskoj vlasti i ruskim građanima. Prije svega u financijskom poslovanju, prije svega u Europi, pa onda u Americi, jer Rusija mnogo više posluje s evropskim zemljama nego sa Sjedinjenim američkim državama. Otežat će im poslovanje u naftnoj industriji, plinskoj industriji. Ministarstvo obrane će imati mnogo više problema. Namjenska industrija će imati problema. Dakle, sve ono gdje Rusija zapravo može doći do gotovog novca. Znamo da su još neke banke priključene u odnosu na one ranije sankcije. 4 velike banke. Najznačajnija je svakako Sberbanka, koja znam da ima dosta svojih podružnica i na jugoistoku Balkana. Tako da ljudi trebaju provjeriti što se događa s tim bankama. Sve u svemu, mislim da se očekivalo malo više od ovih sankcija, jer prije se mislilo da će se Putina omesti, da će ga odvratiti od bilo čega, pa se išlo etapno sa tim sankcijama. Apsolutno se ništa nije postiglo. Očigledno, kod njega vrijedi samo ako se ide frontalno i vrlo snažno. Treba kazati da je gospodin Biden rekao da će sutra se održati summit NATO saveza, gdje će se naravno raspravljati o vojnom aspektu svega ovoga i vojnom sudjelovanju NATO-a i Sjedinjenih američkih država, koji jačaju svojim vojnicima NATO blok na istočnom dijelu NATO teritorije u Europi. Tako da ćemo vidjeti što će se dalje događati, ali Biden je rekao da on nema namjeru i ne želi razgovarati više s Putinom i da jednostavno sada misli da će ove sankcije ipak uroditi plodom i da će Putin možda popustiti. Mnogi sumnjaju u to. Ivice, dakle, kad govorimo općenito o američkim reakcijama, možemo dakle nekako reći da ovo nije kraj uz pretpostavku da će to ovisiti o dešavanjima na terenu? Pa naravno, ima tu još mnogo toga da se učini. Prije svega, sankcije za Putina su na stolu, to je rekao danas gospodin Biden. SWIFT koji sam spomenuo, koji je prije svega ustupak Evropljanima, Amerikancima to nije toliko važno. Ali naravno da ima mnogo toga još za učiniti da se Putin pritisne. Mislim da će ga i vojno na neki način pritisnuti zato što će postaviti NATO savez svoje trupe zajedno s američkim trupama na ona mjesta koja su osjetljiva za Ruse, prije svega na Baltiku, gdje ima dosta ranjivosti u baltičkim zemljama za obranu. A sada kad se to pojača, to će biti problem za Putin ako pokuša nešto dalje učiniti. Jer američki predsjednik je danas rekao da ne vjeruje da će Putin stati samo s ovim što je do sada učinjeno u Ukrajini ili samo što je učinjeno u Ukrajini. Dakle, misli da će on ići dalje i zato se priprema NATO savez, jer ukoliko jedna zemlja iz NATO saveza vidi jednog ruskog vojnika na svom teritoriju, onda ćemo imati veliki sukob, jer Biden je ponovio svi za jednog, jedan za sve, glavno načelo NATO saveza.